Bog, dragi prijatelji, ja sam Mislav Skelin, svećenik sam i Isusovac, trenutačno radim u župi Bezgrešnog srca Marijina u Zagrebu. Imao sam u svom životu više prekretnica, više cannonball trenutaka. A jedan od njih dogodio se u mojoj 17. godini, u 4. srednje. Govorim o sredini 90. godina 20. stoljeća, točnije 95. godini. Naime, znao sam Isusovce od djetinjstva, čuo sam nešto i o tome da je Sveti Ignacije bio malo drugačiji svetac od drugih svetaca. Čuo sam da su Isusovci isto tako imali mnogo neprijatelja. Sve su to bile zanimljive stvari, ali još uvijek nisu bile prekretnice. Jednog jesenskog poslijepodneva 95. godine bio sam u Bogovićevoj ulici u središtu Zagreba. A ta ulica je izgledala mnogo drugačije nego što izgleda danas. Tamo su bili štandovi na kojima su se prodavale stare gramofonske ploče. Ja sam jako volio glazbu. I tako dok sam izabirao jednu od tih ploča, pokraj mene dvojica ljudi vodili su razgovor. I hoćeš, nećeš, ja sam prisluškivao. Nije lijepo reći, ali sam prisluškivao. Nisam mogao drugačije. Jedan od njih je bio trgovac, drugi njegov prijatelj. I taj njegov prijatelj je govorio trgovcu kako je upisao filozofiju kod Isusovaca u Zagrebu. I meni je to bilo jako zanimljivo, meni je to bila bubica u uhu. Ja ne znam što je to meni točno bilo zanimljivo, ali ja sam poželio ići studirati filozofiju kod Isusovaca u Zagrebu i nešto manje od godinu dana poslije toga ja sam to zaista upisao. Ono što je još važno reći, u tom trenutku moga života u 4. srednje, ja baš nisam živio aktivno vjernički, dovoljno je reći da po više mjeseci ne bih otišao na nedjeljnu misu. I to se neće baš tako brzo promijeniti, čak ni kad se upiše na fakultet, već tek nekoliko godina nakon toga. Ali onda je to bio zaista zov na jedan, odnosno odgovor na jedan moj unutarnji zov da počnem aktivnije vjernički živjeti. Na kraju, evo, postao sam i redovnik i svećenik.